Evo, došli smo kušat najbolje pjenušce u Hrvatskoj. Meni najdraža šampanjera sa prekrasnim vinima, prekrasnim uracima i ništa, ajmo probat. Klasična metoda, 4 godine odlazi. Hvala. 4 godine. 4 godine na kvascima. 12,5% alkohola. Na kraju ćete mi sve ispričati. Vidi ovo, gledaj. Kako lijepo radi, a? Stvarno prekrasan. Punog okusa, svjež, mjehurići su mekani, zaokruženi. Ali nakon 4 godine. Da. Gdje mi reci, radiš ti malo laktike na pjenušcima? Ne. Klonim se malo laktike. Čuvaš u biti tu jabučnu zbog svježine, zbog... Zbog dugotrajnosti. Znači da on bude lijep, dugotrajan. Ako nešto prođe spontano, prođe u boci, ali to da to nema potencijala. Da. Hlapive su uvijek dobre, jel? Hlapive, ja mislim da na samom početku moraš imati vrlo nisko. Znači onda imaš ispod 0,4. 0, to je to, 0,3, to je to, da. Onda znači, kad se to već postigne, onda se već... Da. Vidi ovo. Znači, u Londonu na Glass of Bubbly dobio je zlatnu medalju